U organizaciji Varaždinskog stolnoteniskog kluba Stara uz pokroviteljstvo grada Varaždina i Varaždinske županije u sportskom centru TTS održano je prvenstvo Hrvatske u stolnom tenisu za veterane. Ljubitelji pingića stariji od 40 godina na 9 su se stolova borili za titule najboljih u svojim kategorijama. Ulazak u peto desetljeće života, uz to naravno da ste državljanin Hrvatske, bili su jedini uvjeti za sudjelovanje na ovom prvenstvu kojem se odazvalo 90-ak igračica i igrača iz gotovo cijele Hrvatske, što je, istakli su organizatori, gotovo dvostruko veći broj nego na lanjskom izdanju ovog natjecanja. Stolni tenis je poznat kao sport koji je masovan sport i ljudi u tim ozbiljnim godinama mogu se baviti sportom, pronalaze zadovoljstvo, znači nema fizičkih kontakata u igri, igra je više misaona, znači koriste neke svoje tehnike, materijale i velim, svako nađe veselje u takvoj vrsti igre. Domaćinstvo ovog prvenstva u organizacijskom smislu za sada je bio najveći zalogaj za članove Varaždinskog stolnoteniskog kluba Star. Pošto smo već dugi niz godina organizirali takmičenja, rekli smo da probamo jedno ovako zahtjevno natjecanje organizirati. Pošto imate natjecanje u jednom turniru, imate 7 malih turnira. I rekli smo da probamo to organizirati, već smo se kroz VZ Pong turnir praktički dobro izreklamirali. I evo, mi smo stvarno jako sretni, veseli. Evo, turnir traje, u toku je, sve ide, satnica je u redu i jako smo zadovoljni s tim. Natjecatelji su, ovisno o godištu, bili podijeljeni u 4 kategorije. Osim u pojedinačnoj konkurenciji, natjecali su se i u igri parova, a kako bi svi odigrali što više mečeva, oni koji nisu prošli skupinu, natjecanje su nastavili u utješnom dijelu turnira. 3 meča sam odigrao, bilo je dosta napeto. Igrači, upao sam u krasnu grupu, lijepo iskustvo. Mogli smo parirati, ali dobiti nismo mogli. Dečki su jako bolji, igraju u jačim ligama, jači su igrači tamo i to se vidi na njima. U ovako brojnoj konkurenciji put do medalja nije bio lagan. Iako je svaka pobjeda za ove sportaše znak prestiža, glavni motiv svih okupljenih ipak je bilo druženje na sportskom terenu i rekreacija. To može čovjek igrati dok god stoji na nogama, ne? I svaki dan si sve bolji i napreduješ i sa 50 godina. Ne? Da, nema dobnih ograničenja, možemo reći. Danas vam je to jedan lijep oblik rekreacije. Ne, ja imam jedne prijatelje sa 70 godina i još su uvijek ruka radi i glava radi i tek su sad stabilni. Ne? Tako da se borimo da budemo i za 20 godina u tom sportu i da budemo zdravi tu gdje jesmo i to nam je cilj. Osim što broj sudionika prvenstva potvrđuje kako za pingić nema dobnih ograničenja, sudeći po našem posljednjem sugovorniku, nikada ga nije i kasno početi igrati. Ja sam, da kažem, bavio se nečim drugim, jednim drugim sportom, bio u njemu skoro više od pol života, ali evo zadnje 3 godine sam se nekako je sasvim slučajno našao u stolnom tenisu i evo sad mislim da ću dok mogu biti u njemu. Što vam pruža stolni tenis? Pa sve. Mislim da mi je stolni tenis mi je ovako satisfakcija moja. Ja ga igram svaki dan poslije radnog vremena, 2 sata. On mi znači da oslobađanje od stresa, od svih ovih nemira s obzirom da radim na ovako jednom odgovornom mjestu. I onda mi je on tako znači jednu relaksaciju, ali zdravstveno u smislu mi znači puno. Evo, u te 3 godine kako se bavim stolnim tenisom, ja sam svoje zdravstveno stanje apsolutno sredio. A zbog toga sam se i počeo baviti stolnim tenisom. Evo, jedna poruka onda vaša, nikad nije kasno započeti igrati stolni tenis. Nikada. To ako postoji sport kojim se možete baviti cijeli život, onda je to bez sumnje stolni tenis. I vjerujte mi, što su stariji natjecatelji, sve su bolji.